Uživo ćemo sada do Londona i našeg Momira Jelovca. S kakvom će se ekipom Hrvatska suprotstaviti Engleskoj i mogu li vatreni očekivati neku podršku u Londonu? Evo pozdrav iz vrelog, vrućeg Londona do ovog trenutka. Moram reći da je atmosfera bila pomalo, rekao bih, netipična za engleske navijače kada su u pitanju velike utakmice, ali kako se vrijeme odmicalo, kako se vrijeme utakmice približavalo, temperatura se dizala. U ovom trenutku je ova vanjska temperatura 28 stupnjeva, očekuje se otprilike 20.000 gledalaca koji će sasvim sigurno napraviti atmosferu kao da ih je 60.000 i to smo vidjeli na prijateljskim utakmicama. Morat ću samo još podsjetiti da su engleski mediji ipak jutros prvu stranicu posvetili Erikssonu, pa su tek onda govorili o onome što čeka Engleze i što čeka Hrvate u ovoj utakmici. Mora se reći da u ovom trenutku još nemamo sastave, ali ono što smo mogli nazrijeti iz jučerašnjih treninga, čitajući neke vijesti između redova, kako se to kaže, Englezi će izići na teren sa bržim sastavom koji bi trebao brže prenositi loptu. Tu nema nikakve dileme ko će biti na golu. Pickford, Walker, Stones, Mings, James, Mount. Kažu da će igrati Reece, Chilwell i napred Sterling, Kane i Foden. Znači nema mjesta za ball carriera Grealisha, za koga mnogi smatraju da je trebao igrati. U Hrvatskoj nije bilo nepoznanica, kostur tima je odavno poznat, samo je bila jedna dilema šta s lijevim bokom. Tu je dobio prednost Guardiola umjesto Barišića i naprijed će igrati multiple, da tako kažem, igrač umjesto Petkovića igraće izgleda Kramarić. Evo, to otprilike tako izgleda. Svi se hrvatski navijači, naravno, kojih ima ovdje i koji će biti manjini, ali znamo koliko su glasni, kolika će od njih biti potpora igračima, a isto tako znamo šta mogu u srednjoj liniji Brozović, Kovačić i Modrić, naravno. Evo, to je otprilike to što je važno u ovom trenutku reći. I još samo jedna stvar za kraj. Englezi nikad nisu dobili prvo kolo na Evropskom prvenstvu. Hrvatski se i nogometaši, a i navijači nadaju da će ostati tako, a sada čujemo izvornika Dalića. Naravno da nećemo se doći tu samo braniti, pokušamo napraviti dobar rezultat. Start je jako bitan, svi hoćemo dobro da startamo, svi hoćemo napraviti dobar rezultat u početku, da nam da novo samopouzdanje za nastavak, ali zaista očekujemo tešku utakmicu koja će se lomiti u detaljima. Mi moramo biti cijelo vrijeme kompaktni, cijelo vrijeme zajedno, borbeni i pokušati kroz posjed loptu doći svojoj šansi. Mi smo spremni, dobro smo radili ovih 7 dana, pripremali se za Engleze i po meni će odlučivati nijanse, kao što je to bilo u zadnjih nekoliko utakmica protiv njih. Tako da spremni smo i veselimo se sutrašnje utakmice.